svima, evo danas je 5.7. i dogodilo se nešto. Iz naslova vidite, tuča mi je satrala auto, pa držim u ruci ovaj pik traku, pa ću oblijepiti na svim točkicama koje su se pojavile na autu. Kao što ćete vidjeti na ovoj snimci što ću sad staviti. A ovo je moj kolega Peter iz Češke. Taj dan je bio parkiran odmah uz mene i da nije bilo njega auti bi stradali još i više jer je on trčao sa debelim ručnicima, pokrivao je sve. Njegov Mustang je isto ove godine sve popravljen. Kao što vidite na toj snimci, bio sam na poslu taj dan i uspio sam ga zaštititi koliko sam mogao, kolega i ja, s ovim ručnicima po njemu. Ali eto, neki autima je razbijeno taj dan šajba, oko 50 auta je stradalo. Ja sam na svom našao oko 16 udubina, pa sad ću označiti sa pik trakom sve jednu da vidite koja je i objasnit ću sljedeći proces kako ide u popravak, jer već 7 godina svaki put kad registriram auto uvijek uplatim i osiguranje od tuče. Snimit ću procjenitelja i snimit ću odlazak do servisera za izvlačenje tih rupica. I zapamtite, kao što sam rekao, danas je 5.7. i taj video će trajati dok traje. Kad se popravi, vidjet ćemo bi li bio mjesec, 2 ili 3 mjeseca. Pa ajmo, idem vam sad pokazati gdje sve ima. I idemo krenuti koliko sam ih ja našao, evo od haube. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, bar koliko ja vidim ovako iz ovog svjetla. Vjerujem da će onaj majstor u Autodentu Zaprešiću bolje vidjeti. I kod vas je prošlo svega nekoliko sekundi, ali danas je 10.7. Prošlo je znači već 5 dana od tuče i danas smo u Karlovcu kod procjenitelja. Danas će on poslikat sve za Croatia osiguranje, sve udubine i oštećenja koja su nastala od tuče. To je bio drugi korak nakon onog što sam prijavio štetu. Nakon ovoga idemo u Autodent obnavljati sve. Pa idemo sad pokazati samo kad bude čovjek slikao kako to izgleda. Behind the scene. I to je to nakon 7. mjeseca
Danas je 4.4. Auto mi je skroz riješen, nema udubina više nigdje, niti na haubi, niti na vratima, niti na krovu. Malo ćemo sad pokazati samo u krug. Sjećam se, imao sam na bunkeru baš ružnih nekoliko rupa. Znači sve je ispeglano, ničeg nema u jednom danu. A sada ćemo napokon i upoznat čovjeka koji je zaslužan za sve ovo. Glavni čovjek i glavni spasitelj svih auta koji su se nastradali u ovakvim slučajevima. Evo, ovo je auto s kojim sam došao od Plitvica do Zagreba i usput će za demonstraciju za ovaj video ovu udubinu koju auto ima čovjek će popraviti. I evo, za sve kojima je bilo potrebno ovako nešto kao što je meni bilo, čovjek je tu i uvijek je spreman pomoći, tako da svaka čast i nadam se da se ne vidimo, ali kakva su vremena došla, vidjet ćemo se opet. Hvala Bog. I to je to, od 5.7.2023. do 7.4.2024. 9 mjeseci je trajalo ovo. Ali najviše iz razloga što sam ja uporno htio ići kod gospodina Marina Benjaka u Autodent, a gospodin je imao dogovor u Njemačkoj za Audi i za Mercedes i kad se vratio radio je za BMW Tomić, pa tek kad je riješio sve svoje, mogao je napokon primiti nas koji smo se kod njega prijavili. Izvanredno je učinio posao. Što se krova tiče, skidao je tapecirung iznutra i iz unutarnje strane je popravljao sve te udubine. Što se tiče sa strane ili haubu, većinom je sve, pa 99% popravljao tako da zavuče svoje posebne alate, kako je neka rupa nastala, i masira i tucka iznutra. I onda vidjeli ste na onom videu kad tucka s onim nekim štapićem, to je da valjda kad izvuče rupu da malo popusti još tenziju lima. I ono se poravna sve kao da nikad ništa nije bilo. Ja sad završavam video, ali pošto je auto na zimskim gumama i nije drugačije kao što smo počeli, to moramo sad promijeniti, pa bum! Evo ga, sad možemo odjaviti video kako se spada. Ljetne felge su tu, auto je poravnat od oštećenja od tuče, a vi svi koji ste gledali ovaj video obavezno u svakom osiguranju nadoplatite osiguranje od tuče, jer tih 30-40 eura može vam spasiti do 1100 eura. Vidimo se u sljedećem videu i pozdrav!